Namirnice koje će im priskrbiti nekoliko tjedana mirnijeg života strpljivo je na hladnoći čekalo mnoštvo potrebitih Osječana. Naime, radi se o podjeli 1000 paketa života humanitarne udruge Rijeka ljubavi. A živim na socijalki sa 800 kuna. Da nema štepice, što se kažem, inače što se kažem, ono dobro nema dođe, što se kažem i to sve. A posle ne mogu nigdje naći, što se kažem, jer sam bolesna, što se kažem, i tlak i sve mi je, što se kažem, došlo. Danas smo dosta dobili, i dobili smo dosta danas u Rijeki ljubav, po taj paket dobivamo ono što se kažem, dobivamo, dosta dobivamo. I puno hvala štepice što se brine za nas. Pa dobijam socijalu 1150, samo živim. Eto, da ne, gospođe Štefice, stvarno im mogu zahvaliti što nam da tako što ima dobri paketa, mislim, eto. Štefica Čučak, predsjednica je udruge. Ponosna je koliko su postigli od osnivanja 2011. godine i ističe kako sve ovo rade volonterski iz čiste ljubavi te žive od donacija. A one ne dolaze samo iz Osijeka i okolice. Nama dolazi iz cijele Lijepe naše i ja uvijek kažem, Rijeka ljubavi je Hrvatska u malom, na što sam izuzetno ponosna. I želim naglasiti da sva donacija, evo i sada je stigla, sva donacija koja dolazi bude ukomponirana u pakete života. Pakete života dio su projekta financiranog sredstvima Europske unije za bolje i sretnije sutra koji se provodi od 2016. godine. Taj projekat je vrijedan 4.100.000 i vrijedi do 15.6. Tada mu ističe rok, no mi smo u pripravi već za sljedeći. A ne samo to, radit ćemo na edukacijama sa umirovljenicima. Sada po zakonu i umirovljenik može raditi, nešto ćemo iskemijati. Tako je svaki korisnik kući odnio 17 prehrambenih i 5 higijenskih proizvoda. Iz udruge kaže kako su obećali pakete koje će jedva nositi, pa su to i ispunili. Ono što posebno veseli Rijeku ljubavi je interes srednjoškolaca i studenata za njihov rad. Što daje nadu, veliku nadu, jer kaže nam mladima svijet ostaje. Dakle, djeca su shvatila koliko je potrebno međusobno pomaganje. I ja vjerujem u bolje sutra da stvaramo grad za malog čovjeka.